Kalcij se iz tla gubi iznošenjem poljoprivrednih proizvoda i erozijom, a značajan je i gubitak ispiranjem u niže slojeve tla. Zbog velike važnosti za razvoj biljaka i plodova, ovaj mineral treba redovito vraćati u tlo da bi ono ostalo plodno. Sada je pravo vrijeme da razmislimo treba li to našem tlu. A svakako najbolji način da saznamo šta je potrebno našem tlu jeste laboratorijska analiza tla. Manjak hranjiva možete prepoznati po vašim biljkama. Ako se prisjetite vašeg povrća od prošle sezone, možda se sjetite nekih znakova koji su govorili da biljkama nešto nedostaje. A ono prvo čega se možete sjetiti je trulež plodova paprika i paradajza. Upravo sada je pravo vrijeme da na to obratimo pažnju, a u nastavku videa pokazati ćemo vam šta trebate uraditi. Naime, u današnjem videu govoriti ćemo o tome kada i kako treba koristiti vapno za obogaćivanje tla. Sve što vas zanima o uzgoju voća i povrća, tlu, prihrani biljaka i mnogim drugim sličnim temama potražite na našem kanalu koji je stvarno riznica korisnih savjeta. Ukoliko vam se sviđa naš rad, zapratite kanal i kliknite na zvonce pored kako bi dobivali obavijest kada objavimo novi video savjet. Naš trud nagradite tako što ćete ostaviti komentar, like ili podijelite video na vašim društvenim mrežama. Ukoliko niste pronašli ono što vas zanima, napišite nam u komentaru, a mi ćemo se potruditi da vam odgovorimo ili na tu temu snimimo naš sljedeći video savjet. A prvo pitanje koje sebi danas postavljamo i na koje ćemo dati odgovor je šta vapno čini za tlo. Postoje dvije vrste vapna sa kojima bi se vrtlari trebali upoznati, a to su poljoprivredno vapno i dolomitno vapno. Obje vrste vapna sadrže kalcij, a dolomitno vapno također sadrži i magnezij. Vapno dodaje ova dva bitna elementa u tlo, ali se češće koristi za ispravljanje pH vrijednosti tla. Mnogima je poznato da većina biljaka preferira pH vrijednost između 5,5 i 6,5. Ako je pH tla previsok, alkalan ili prenizak, kisel, biljke ne mogu apsorbirati hranjive sastojke dostupne u tlu. Samim tim, one razvijaju simptome nedostatka hranjivih sastojaka poput blijedog lišća i usporenog rasta. Korištenjem vapna za kiselo tlo podižete pH vrijednost tako da korijenje biljaka može apsorbirati potrebne hranjive sastojke iz tla. Drugo pitanje danas je koliko vapna treba tlu? Količina vapna koja vam je potrebna ovisi o početnom pH i postojanosti tla. Bez dobrog ispitivanja tla, procjena količine vapna postupak je pokušaja i pogrešaka. Kućni komplet za mjerenje pH vrijednosti tla može vam reći stanje, ali ne uzima u obzir vrstu tla. Rezultati analize tla koju je izveo profesionalni laboratorij za ispitivanje tla uključuje posebne preporuke skrojene da udovolje potrebama baš tla u vašem vrtu. O tome smo već dosta pričali na našem kanalu, kako to funkcionira i kako pravilno uzeti uzorak tla. Na vama je samo da se raspitate gdje u vašoj okolini postoji ustanova koja za vas može odraditi ovaj postupak. Također, na jednostavan način možete od sastojaka iz kuhinje utvrditi da li je vaše tlo kiselo ili alkalno, a video o tome imate također na našem kanalu. Sada ćemo vam dati jedan primjer kako to izgleda kada dobijete analizu tla i šta trebate učiniti. Budući da malina uspijeva u tlu sa pH vrijednosti od 5,5 do 7, potrebno je odraditi popravak pH vrijednosti. Ovi brojevi pokazuju da je tlo previše kiselo, a budući da fali kalcija, najjednostavnije je tlo popraviti sa vapnom.
Po ovoj analizi potrebno je izvršiti prihranu kalcij nitratom u količini od 50 kg po dunumu. Nama je također analiza pokazala i manjak fosfora, koji je jako bitan za uspješnu proizvodnju maline, te ćemo dodati mineralno hranjivo sa većim udjelom fosfora. Ovo vam je najbolji primjer koliko je neophodna analiza zemljišta za proizvodnju bilo kojeg voća i povrća. Isplati se uraditi ovakvu analizu jer vam detaljno objasne koliko čega je potrebno da dodate, a čega u zemljištu možda imate viška. U malim vrtovima možete dodati na 10 kvadratnih metara oko 3 do 5 kg vapna, ovisno o pH vrijednosti tla. Uvidjeti ćete mjerljivu razliku u pH vrijednosti tla otprilike 4 sedmice nakon dodavanja vapna, ali može proći i 6 do 12 mjeseci kako bi se vapno potpuno otopilo, ovisno o vrsti tla. Puni učinak vapna vidjet ćete tek kada se vapno potpuno otopi u zemlji i uklopi u tlo. Nakon ovoga dolazimo i do sljedećeg pitanja, a to je kako i kada dodati vapno. Za većinu vrtlara sada je dobro vrijeme za dodavanje vapna. Naime, dodavanje vapna u zemlju u jesen daje joj nekoliko mjeseci da se otopi prije proljetne sadnje, pa je tada bio idealan trenutak da to učinite. No, ukoliko sada pripremate tlo u bašti ili vrtu, možete odraditi i ovu kalcifikaciju. Da biste dodali vapno u tlo, prvo pripremite zemlju, obrađivanjem ili kopanjem do dubine od 20 do 30 cm. Ravnomjerno rasporedite vapno po tlu, a zatim ga umješajte do dubine od 5 cm. U osnovi, vapno je oblik hemijskog elementa kalcija koji je jedan od najvažnijih mineralnih gradivnih elemenata ljudi, životinja i biljaka. Prednosti vrtnog vapna su to što podiže pH tla i neutralizira kiselinu, opskrbljuje biljke kalcijem, poboljšava dostupnost hranjivih sastojaka, poboljšava strukturu tla, stvara fino mrvičasto tlo. Ovo je važno za održavanje biljaka u zemlji i za njihovo unošenje hranjivih sastojaka. Promiče se aktivnost organizama u tlu, jača otpornost biljaka na bolesti i otežava se rast mnogih korova i mahovine koji vole kiselo zemljište. Međutim, vapno ima i svoje nedostatke i trebate biti oprezni. Naime, oni se javljaju pri nepravilnoj ili pretjeranoj upotrebi vapna, što dovodi do bržeg raspadanja humusnog sloja, što u početku čini dostupnijim više hranjivih tvari, ali dugoročno ispira tlo. Vapno treba nanositi rano u proljeće ili u jesen, pri čemu je poželjnija jesen. Sporo djelujuće vapneno gnojivo tada ima dovoljno vremena tokom zimskih mjeseci da razvije svoj učinak. Samim tim u proljeće svojim biljkama dajete početno gnojivo, što dovodi do zdravijeg i bržeg rasta zbog bolje dostupnosti hranjivih tvari. Ono na što trebate obratiti pažnju jeste da široko i ravnomjerno distribuirate vapno po tlu. Također, jedna važna napomena jeste da ne primjenjujete vapneno gnojivo istodobno sa dušičnim gnojivima poput stajnjaka, jer će to smanjiti sadržaj dušika u tlu. Vapno se sastoji od 3 hemijska elementa, kalcija, ugljika i kisika. U pravilu, biljke u pretjerano kiselom tlu ionako ne mogu apsorbirati nikakve hranjive sastojke, pa bi se nakon dodavanja vapna gnojidba trebala odvijati u razmaku od barem nekoliko sedmica. Vapno je u trgovinama dostupno pod vrlo različitim imenima, ali više ili manje sličnim osnovnim sastojcima koji su skriveni iza različitih marki ili naziva.
Najbolje je koristiti vapneno gnojivo koje se dobiva iz prirodnih naslaga vapna. Vapno ne smije imati udio magnezija veći od 10%, jer može doći do zasićenja tla, pa pri kupovini na to obratite pažnju. Dodavanje kalcija u tlo na vrijeme osigurati će zdrave i čvrste plodove u berbi. Imajte na umu da tokom vrućih ljetnih dana, zbog visokih temperatura, biljke nisu u stanju usvojiti kalcij iz tla, pa je vrlo važna folijarna prihrana, to jest prskanje preko lista. O načinu pripreme takvog hranjiva smo već govorili, pa video potražite na našem kanalu. I u narednom periodu nastavljamo davati vam korisne savjete, pa ostanite s nama kako ne bi propustili ni jedan važan korak u uzgoju vaših biljaka.